Jučer smo u saborsku proceduru pustili zahtjev za opoziv ministra Beroša, koji su potpisala 32 zastupnika u Hrvatskom saboru. Naime, držimo da je smjena ministra Beroša nužna, jer je upravo pod njegovim vodstvom unazad 2,5 godine i onako zapušteno i zanemareno hrvatsko zdravstvo krenulo u rapidno propadanje. Dakle, osim što je ministar Beroš kardinalno zakazao u svoja dva osnovna zadatka radi kojih je navodno doveden, govorimo o pandemiji i o reformi, i podsjetit ću vas na rezultate ta dva osnovna zadatka nakon 2,5 godine, pandemiju smo završili kao među prvih 8 zemalja na svijetu po smrtnosti i među prve 3 zemlje po najmanjoj procijepljenosti u Europskoj uniji. A reforma nije niti započela, sada smo saznali da imamo savjetodavno tijelo prošli tjedan za reformu. Dakle, osim što je zakazao u ta dva osnovna zadatka, ministar Beroš je isproducirao niz afera zapanjujućom brzinom, od afere Čavajda, preko afere Cuspis, preko afere Medikol, preko afere sa transplantacijom organa, odnosno sumnjom na prodaju organa koja se odvijala na KBC u Zagreb, pa evo sve do afere koje nam je producirao i ravnatelj najveće zdravstvene ustanove, koja je afera sam po sebi, gospodin Čorušić, o kojem smo isto čitali u zadnje vrijeme u mediji. Ono što je ključno, što su pokazale sve te afere, je da prvo, u hrvatskom zdravstvenom sustavu građani, prije svega građanke, ne mogu ostvariti zakonom zajamčena prava. Drugo, da se javni novac hrvatskih poreznih obveznika kontinuirano slijeva u privatne džepove bliske HDZ-u. Dakle, samo za vrijeme ministra Beroša 160 miliona smo dali Poliklinici Medikol. Za jednu pretragu 5 CT, koja kad bi se ti isti uređaji nabavili za hrvatsko zdravstvo bi koštali 60 miliona. Mi smo samo za vrijeme ministra Beroša dali 160 miliona. Dakle, pokazalo je također da najmoćniji ljudi u hrvatskom zdravstvu mogu slobodno i bez ikakvih sankcija otkrivati liječničke tajne, otkrivati imena pacijenata, otkrivati povijesti bolesti pacijenata, da mogu osnivati para povjerenstva za koje ne znamo tko ih je osnovao, koje su im ovlasti, da mogu pozivati direktno na kršenje zakona i da to sve prolazi bez da se ministar na to uopće osvrne. I kao što vidimo, prema zadnjim natpisima, pokazali su ove afere da je u hrvatskom zdravstvenom sustavu lakše kupiti bubreg nego prekinuti trudnoću na zahtjev. Dakle, sve navedeno pokazuje da je sustav neodržavan, da je nefunkcionalan, da je financijski potpuno neodrživ, a to za rezultat ima činjenicu da hrvatski građani i građanke koji uplaćuju u taj isti zdravstveni sustav sve teže i ponekad nikako ostvaruju svoja zdravstvena prava. Vrijeme je da ministar Beroš ode.